u pokretu još uvijek. Kakva je atmosfera u stranci, je li stranka stabilna, uživate li dalje potporu većine? Imali smo izbore, evo, prije koji dan, tako da bi suludo bilo da nemam podršku većine. Dakle, ta stvar je iza nas, to je jasno. Naravno da i onaj tko izgubio ima pravo se ljutiti i pokušavati sad stvoriti nekakve dojmove kroz bombastične izjave. Međutim, što se nas tiče, dakle, mi smo tu priču zatvorili i rekli da smo targetirali točno to vrijeme izbora u vrijeme kada je sezona godišnjih odmora u Hrvatskoj, kada su i državne javne službe i naši građani uglavnom u jednom relaksiranom stanju, a prije jeseni kada zapravo punim pogonom, evo već su interni ministarstva, vidite iz priložene posjete ministra Bačića sa pomoćnicima i sa delegacijom ovdje u Vukovaru. Mi moramo biti, dakle, sa našim partnerima u vladi spremni za te izazove, apsolutno rasterećeni nekakvih unutarnjih turbulencija, problema. Zbog toga smo se odlučili na taj potez, na kraju krajeva HDZ nešto vrlo slično napravio nešto prije nas. Vidimo da i ostale stranke sljedeći taj primjer kreću jednostavno promišljajući onako kako treba po meni. To je bila jedna dobra odluka iz koje mi kao Domovinski pokret izlazimo stabilni, vladajuća većina je neupitna. Izlazimo kao Domovinski pokret homogeniji i spremniji za izazove, dakle rješeni za nekakve probleme ili utege koje smo imali između sebe sa novim mandatom, novom energijom i nastojat ćemo svakako u dogovoru sa partnerima biti na razini zadatka i ostvariti ciljeve koje smo si zacrtali, koje smo obećali hrvatskim građanima.